Hamlet kao lik povezuje svijet pozornice i svijet mašte, svijet stvarnosti, svijet privida. Na koji način? Evo, ako biste vi uprizorili takvog lika kojeg s jedne strane proždire, sumnja... Ema, si ti uopće pročitala tu knjigu? Krenula sam jučer, zaspala sam odmah na naslovu. Sljedeći put probaj staviti knjigu pod jastuk. Možda te Hamlet posjeti u snovima. Da. Halo? Tisuću puta si me nosio na ramenima, da sad mi se tako gadi kad se toga sjetim. Tako stužuje me. Ti drži ovo! Što radiš ti? Ispunjavam njegov veliki i strašni nalog. Čiji nalog? Evo, gledajte, moj otac kakav je hodao živ. Osveti me! Ja ništa ne vidim. Gledajte, odlazi! Čekaj! Ema, ne možeš spati s Ti nećeš vjerati šta se sad dogodilo. Šta je bilo? Ja moram pročitati ovu knjigu.